nastavak izgradnje obalnih ophodnih brodova za Hrvatsku ratnu mornaricu, ali i planiranje daljeg opremanja novim brodovima i sredstvima. Hvala do mojih vjera. Pripadnici udruga, visoki gosti, izaslanici, vojni, zapovjednici, čestitam vam dan Hrvatske mornarice. Ovo je možda prigoda da se, kao uvijek, vratimo malo u prošlost, ali ne u prošlost sukoba na ovom našem prostoru, koji su odnedavno ili od malo više odnedavno, ali nisu od uvijek, nego u povijest početaka, kada se počinjalo. O početcima znamo malo. Znamo da je tu u Kaštelima, u nekoliko crknica, prvi puta zabilježeno nekim tragovima spominjanje hrvatskog imena, da su tu bili hrvatski kneževi. Mislav u Utaju, u Bijačima, prvi spomen hrvatskog imena krajem 8. i početkom 9. stoljeća. To su prvi hrvatski kneževi koji su bili uz more, ali o moru nisu znali puno i taj proces privikavanja je trajao dosta dugo. Ali to se popravilo. Kada su došli bosanski vladari, Herceg ili veliki vojvoda Hrvoje Vukčić Hrvatinić, Herceg Splitski, također, desetljećima, koji Splićani baš i nisu najbolji prikočeni jer je bio iz sjeverne Bosne, iz krajeva donjih, u više navrata, to je zapisano, piše Veneciji i traži za pomoć Galija koje nema, koji nije u stanju napraviti. Važnije, ali manje važno nije. Ima 9 godina da su naručeni i potpisani ugovori za izgradnju 5 brodova obalne straže. To se još uvijek čeka i sad više nije ni bitno tko, kako i zašto je napravio ili nije učinio, ali bitno da se to završi i da Hrvatska mornarica i obalna straža dobiju 5 brodova koji su naš identitet. I koji su radni brodovi, nisu samo identitet. Za identitet nam jednog dana treba nekakva korveta s kojom možemo izaći na otvoreno more, čisto da se vidi hrvatski barijak. Hrvatska država se to, duboko vjerujem, može priuštiti. Više od toga ne može. Ili ne može puno. Ali to može. To je kao u onoj sjajnoj epizodi Miljenka Smoje, koja je prethodila malom istu, ako se neko sjeća, sjeća se, a kaže meštre tone, to najsretniji dan. Kad meštre tone, obučen iz Splita ide na promociju čere koja postaje advokat i oblači novi veštinicu. Za promocije, za mise i za nedjelje. Ne za svaki dan. I to treba imati. I to treba čuvati jer moramo biti svjesni onoga što jesmo i onoga što imamo. I zato pozdravljam ulaganje u Hrvatsku vojsku. Pozivam na planiranje, na planski pristup nabavama i obnovama, da se unaprijed zna šta će se i kada raditi i kada će se obnavljati, da se ne kupuje bez pomne i detaljne analize, jer to kasnije košta i košta i košta novaca nikad dovoljno.